gospodo, dobro vam večer. Dobro došli na večeras izložbu koju evo održavam u galeriji Kristal. I ovo što, što ste čuli, to je bila jedna glazbena podloga ove likovne večeri u izvedbi kompozicije Mojo Lišću, u izvedbi violiniste Nebojše Žajpa, poznatiji kao Džaja, i gitariste Ive Jandrića. Pa vas molim vas da ih pozdravim. Evo, nakon dugo vremena u ovom prostoru se održava jedna izložba slika, likovnih slika, umjetničkih slika sa jednom humanitarnom porukom. Galerija Kristal inače pripada dio je poduzeća Kristal i u svakom slučaju, nakon što je obnovljen ovaj prostor, javila se potreba da se napravi jedna ovakva izložba s ciljem da onaj dio dobiti koju će Galerija Kristal imati od kupljenih slika se pokloni u humanitarne svrhe, točnije Centru za djecu s posebnim potrebama Duga iz Novog Travnika. I sad, obzirom da u ime domaćina nas neko treba pozdraviti, izbor je pao na jedno od ljepših u Kristalu, a to je komercijalna direktorica Ana Jerković. Hvala Željko. Evo, kao što ste čuli, meni je pripala ta jedna jako lijepa uloga da vas večeras pozdravim u ime svojih kolega i krivaca za ovo sve i ovaj događaj, vlasnika Kristala i ujedno vlasnika Galerije Kristal. Pozdravim, da vam zaželim dobrodošlicu i ugodan ostatak večer. Vjerujem da i vi pozdravljate ovakve projekte, pogotovo u današnjim situacijama kakvim već živimo u našoj državi. I ovo je jedan lijepi znak da poduzetnički duh ipak može mnogo toga promijeniti kao što vidite. Nadam se da ćete se ugodno osjećati i što mi iskreno i želimo. Hvala. Večeras je s nama i direktorica Centra Duga iz Novog Travnika, inače ugledna likovna umjetnica, članica Udruge likovnih stvaratelja Vlašinske doline, gospođa Sonja Nikolić-Jurišić. Pa molim da se Sonja ovdje. Dobro večer svima i od mene. Ja želim reći da mi sve one koji podupiru rad Centra Duga nazivamo prijateljima Duge. Od večeras Duga je bogatija za još jednog prijatelja, a to je gospodin Franjić i njegov Kristal i na tome mu neizmjerno zahvaljujemo. Isto tako na poseban način želim zahvaliti i svim umjetnicima koji svojim sudjelovanjem daju priliku vama i svima drugima koji budu kupovali ove slike i ostanu bolji ljudi. Hvala vam puno, obzirom da smo na Viteškoj općini, želim reći da jako puno Vitežana ima na ovoj listi prijatelja Duge. Nadam se da će se ta lista još više povećati. Hvala vam puno. Dragi gosti, večeras se s nama i veleposlanik Republike Hrvatske, gospodin Ivan Drbekio. A pošto je večeras na ovoj izložbi jedan dio slika likovnih umjetnika iz Republike Hrvatske, koji su u principu boravili u Vitežu i surađivali s nama kroz likovnu koloniju, pa evo zamolit ću gospodina Ivana da nas danas pozdravi. Poštovane dame i gospodo, poštovani gospodine Franić, ja moram reći da sam ja oduševljen da sam došao ovdje, a došao sam prije svega jer mislim da ovo danas, ova ideja, realizacija ove ideje je vrijedna da se danas okupimo. Ima dva, tri razloga zašto to tako mislim. Prvo, sve velike svjetske firme osim profita imaju tu komponentu socijalizacije. Znači, kontakta s društvom u kojoj žive. I ja odmah da kažem, evo vidim da i u ovoj firmi profit nije najvažniji, da on ima dodatnu komponentu ovaj puta u tom da se pomogne onima koji to najviše trebaju, ali da se pomogne na ovaj specifičan način. To znači da se ujedno zapravo u to, da tako kažem, uplete u kultura koja je jedan od najvažnijih segmenata
uopće življenja i društva. I zato mislim da ovo danas, realizacija ove ideje važna, zato sam i ja posebno ponosan jer u tom sudjeluju i likovni autori iz Republike Hrvatske. Još jedan put čestitam na ideji i nadam se da će ovdje u ovoj galeriji, osim što će biti moguće vidjeti umjetnička djela i duhovno se uzdizati, zapravo biti uspješna druga komponenta da se skupe neka sredstva i da se pomogne onima kojima je to najpotrebnije. Hvala vam lijepo. Evo, prije nego što otvorim ovu izložbu, reći ću nešto što sam i ovdje napisao u uvodu ovog kataloga. Ima jedan džingl na Federalnom radiju koji kaže da je kultura, odnosno uloga kulture, da ima cilj u tome da olakša održavanje, produženje i napredak ljudskog društva. Možemo se s ovim složiti ili ne, ali kultura je vrlo važan dio našeg života, ne samo estetike življenja, nego općenito kultura djeluje na mnoge segmente života i rada našeg uopće. Kad je riječ o ovakvim izložbama, onda mogu reći da je i kristal, da zapravo kulturi treba nekad dati priliku. Jedna od prilika je ovakva da se pruži prilika, da se organizira izložba, da se okupe umjetnici, prijatelji umjetnosti, ali i da se uputi jedna humanitarna, socijalna poruka, a pogotovo ovim danas turbulentnim vremenima u našoj zemlji, za koje se nadamo da će se brzo neke stvari najbolje promijeniti. No, da bi ovoj izložbi imali malo potpuniju sliku, da bi vam netko rekao neke stvari umjetnosti uopće o ovoj samoj izložbi, mislim da je jedna od vrlo kompetentnih osoba iz naše sredine, svakako Fatima Masić, diplomirana povjesničarka umjetnosti i aktualna direktorica Zavičajnog muzeja u Travniku. Pa molim Fatimu da nam se obrati. Pozdrav ekscelenciju, dame i gospoda, poštovani domaćini, gospodine Franić, uvažena ravnateljica Centra Duga, sve vas srdačno pozdravljam. I na samom početku želim u stvari da se zahvalim da mi je ukazano povjerenje da budem dio ove humanitarne akcije koja je evo, usmjerena da se pruži podrška ovom Centru Duga. 28 bosansko-hercegovičkih i hrvatskih umjetnika uključili su se u humanitarnu akciju za davanje podrške edukacijsko-rehabilitacijskom centru Duga Novi Travnik. Namjera je da se od zarade postignute prodajem slika podrži neki segment djelovanja ovoga dobro nam poznatog centra. Sasvim je najvažno šta će to biti. Jer svi znamo da prioritet nije samo jedan i da za djelovanje ove ustanove, pored marljivog i strpljivog rada, treba mnogo više novca od onoga kojim se raspolaže. Zato je važno da ova akcija uspije, jer ona pored humanitarnog ima i simbolički karakter. Njome se skreće pažnja na Dugu i pruža podrška njenoj upravi u ostvarenju zacrtane vizije, za koju pouzdano znam da može biti odličan primjer samoodrživog razvoja, što jeste cilj i formula koju svi želimo postići i čemu trenutno težimo. Ranije sam imala priliku razgovarati sa ravnateljicom Duge, gospođom Sonjom Nikolić-Jurišić, koja mi je predstavila jedan odličan projekat, čije bi ostvarenje donijelo ne samo poboljšanje materijalnih uslova, već bi kvalitetu unaprijedilo edukacijsko-rehabilitacijsku dimenziju rada sa polaznicima i štićenicima centra, a što jeste prava svrha postojanja ove i njoj sličnih ustanova. Primjer da se može dosegnuti jedna nesvakidašnja viza predstavlja i mjesto na kome smo se večeras okupili, svima nama dobro poznati poslovni centar firme Kristal, čiji rad jeste paradigma ne samo uspješnog poslovnog djelovanja i modernog proizvodnog razvoja, već humanističkog, senzibilnog socijalnog programa, da kažemo domaćinskog odnosa koji ova firma njeguje prema svojim djelatnicima i koja već dugi niz godina potvrđuje svoju osjetljivost prema ambijentu u kome djeluje.
To dokazuje i ova izložba kao jedna u nizu sličnih kulturnih i humanitarnih akcija koje su organizirane i podržane od strane Galerije Kristal i njenog vlasnika gospodine Nikole Franče. Ali opet, ništa od ove akcije ne bi bilo da tu nisu umjetnici. Zbog njihovog dijela smo došli, njihove slike želimo imati, da dok ih gledamo, analiziramo njihovu poruku i uživamo u njihovoj estetici. Slika koju večeras kanimo kupiti zbog Dugine djece osjećat će nas na razlog našeg okupljanja. Sigurna sam da ćemo kupovinom slike postati plemenitiji za osjećanje da smo učinili nešto korisno. Jer kada je nekada u 12. stoljeću zapisao i kako je nekada u 12. stoljeću zapisao veliki perzijski pjesnik Omar Hajam, kad jednom na zemlji ne bude nas, svijet će biti svijet. Kad nam se izgubi trag i glas, svijet će biti svijet. I prije nego smo bili mi, svijet je bio svijet i nama kad kucne zadnji čas, svijet će biti svijet. A dok smo tu, učinimo nešto za druge, pogotovo za one koji su u stanju potrebe i zavise od nas. Pođimo u susret djelima i odaberimo svako prema svojoj sklonosti slike. One koje su rađene u domenu klasičnog realizma, s naglaskom na predmetnu stvarnost kako njeguju Ivan Batarilo, Duško Abramušić, Ernesto Markota, Goran Milinković, Josip Škred, Ivica Vlašić. Ili ćemo tražiti slike na kojima je forma apstrahirana skoro do neprepoznatljivosti i razvija se u domenu apstraktne ekspresije kao na djelima Željka Mutka, Ilije Bulea, Stipe Zove, Radivoja Ljesća, Franje Privodca. Volimo li kontemplaciju? Privući će nas informalne i konstruktivističke strukture Almira Šejića, Alise Čaber, Dragana Gačnika. Sa kritičkim konceptom susrećemo se u dijelu Asima Đalilovića. Realizam i naivan izrad naći ćemo na slikama Marinka Gušca, Samira Sufija, Ivana Josipovića, magični realizam kod Roberta Sumreća Jukića, Tonija Zluje. Skoro hiperrealističnu preciznost nude nam slike Mersada Kudija, Ante Manuše, Samira Sufija. Ili se pak možemo predijeliti za nježnu, smirujuću vedrinu lirskog izraza, njegovanog u dijelima Emil Ivančić, Zdenka Jurišića, Selene Musić, Stjepana Prankovića, Perkovića, pardon, Dejana Prankovića, Marinka Slica. Kao što vidite, ima za svakog ponešto, pa uživajmo i darujmo. Hvala. Ja ću samo reći još jednu stvar. Umjetnici su određivali cijene slika, to je možda važno znati, i mislim da ima zbilja za svakog ponešto. I zamolit ću Fatimu da izložbu proglasi o tome. Da, evo, zaboravila sam na taj zvaničan čin. Velika mi je čast i zadovoljstvo da ovu humanitarnu izložbu koja je posvećena djeci Duge i koja će, nadamo se, pomoći u radu ovoga centra zvanično otvorim. Hvala.